Hej ljudi, malo je vjetrovito, pozdrav svima. Prema najnovijim podacima analitici saborskih službi, evo od siječnja do srpnja sam među 10 najaktivnijih saborskih zastupnika po sudjelovanju u raspravama, predlozima zakona i amandmana koji poboljšavaju kvalitetu života naših građana. Evo, želim se zahvaliti svima vama, dragi ljudi koji me pratite na mojim društvenim mrežama. Hvala vama, dragi prijatelji s YouTube kanala. Hvala vam što ste kliknuli subscribe, pretplatili se na moj kanal i tako mi pomažete da se širi istina. Znate da mainstream mediji mi cijelo vrijeme skaču zvrati da pušu po meni. Ono, baksam im u sustavu, borim se protiv ono pandemijske interesne skupine, Big Farme, protiv tajkuna, građevinske mafije, dakle baš sam ono u puno fajtova. Pa hvala vam, evo, dakle, što ste tu s mene i što ste moj vjetar u leđa. Na mom webu, marimiletić.hr, možete pogledati detaljno sva moja zastupnička pitanja, amandmane, predloge, izmjene i dopune zakona, sve ono što sam radio kao saborski zastupnik i predlagao promjene, zakonske okvire, da bude bolje građanima Republike Hrvatske. Bio sam fokusiran jako i na Rijeku, na Istru, a znate da sam organizirao i najveći skup stručnjaka koji su razotkrili pandemiju i pandemijske interesne skupine u Hrvatskom saboru, kada su progovorili i naši najeminentniji stručnjaci, akademici, sveučilišni profesori i mnogi ljudi struke. Ustraću i dalje. Ja sam jednostavno takvog karaktera, takve sorte, nikad se ne predajem. Rad me ispunjava, stvaranje me ispunjava i zato su mi birali moji Istrani, Riječani, ljudi Kvarnera, naših otoka, da se u Hrvatskom saboru borim za slobodu i za istinu i to ću činiti i dalje. Pa evo, čast mi je da sam među 10 najaktivnijih zastupnika i najaktivniji svog kluba zastupnika. Dat ćemo svi od sebe, tu je isto i Miro Bud među 10 najaktivnijih i davat ćemo i dalje sve od sebe da napravimo našu Hrvatsku, da bude ona poštenija, ljepša, pravednija i čestitija. Pa još jednom hvala vam svima na potpori i hvala vam što ste tu. Pozdrav!